Našim osječkim bubkom stigli smo do misije kolege Roberta Zubara. Robert, ovo je jedna od onih, kažu, posljednjih misija, ali u ovom ciklusu. U ovom veku, da. Ja iskreno vjerujem da se vidimo, naravno, i na jesen. I mi se nadamo, ali evo, nećemo o tome, nego ćemo odmah krenuti na ono što je svrha misije. Dakle, vidimo se za nekoliko sekundi, gdje ćemo govoriti, dakle, o onome što smo već jednom vidjeli u misiji, priča o Tonci-Periću, primjerice, branitelju sa otoka Šolte. Nakon objave te priče, reakcija javnosti je bila divna. No kada se činilo da ćemo o Tonci u njegovoj obitelji čuti samo lijepe informacije, dogodilo se nešto posve suprotno. Priča kolegice Karme Šore. Prije nepune godine dana naša ekipa svjedočila je činu humanosti. Dragovoljcu Domovinskog rata Tonci-Periću i njegovoj obitelji trebao je krov nad glavom. Odazvala se gospođa iz Splita te mu ustupila svoju kuću na Šolti. Dala mi je ključ, evo, dok ne prodam kuću, mi smo kompletnu kuću uredili, doveli je stvarno u svrhu da se može stati. Zahvalnosti sam uredio ovo oko kući. Mislim, zahvala je zahvala. Tih dana teško je ovo bilo nazvati kućom, no Tonci je bila poput palače. Najpotrebnije bi nam bila možda krevet, zato što smo izgubili priseljenju, nam je sve pokislo, tako da smo morali taj krevet baciti. Odazvali su se suborci, dobri ljudi uplatili donacije, popravilo se sve što se popraviti moglo, idila. Ovo je gola ploča, ljudi su mi stavili klimu ovdje, vidjela sa Korčule, ja im se isto ovako moram zahvaliti. Spavali ste sa kišobranom? Evo, ovdje smo spavali, ovdje je voda ulazila. Vidite, još je tu, ima, još je fleka tu. Prije nekoliko dana dogodio se obrat. Vlasnica kuće našla je kupca, a Perići imaju 7 dana za iseljenje. Tek sada vidim da je možda to bilo planirano. Jer rečeno mi je, nemoj ti ništa, sinku, ulagat, nemoj ti trošiti. A u onome se nije moglo živjeti jer je voda bila u kući. Znači, zna da ću ja nešto napraviti, pa neću ja i žena i dica i stati u vodi unutra. Nitko, pa ni Tonci, ne osporava pravo na vlasništvo. Čudi ih, međutim, ta nagla zainteresiranost potencijalnog kupca za kuću koja ni građevinsku dozvolu nema. Pa i kako poštuje njezino vlasništvo, samo daj nekome koga znaš cijeli život jedan razuman rok. Pogotovo ako ti je oplemenija i uredija svog kuće. Jer i u Splitu gdje sam bio postanak od ljudi koji me nisu znali, davali smo mi 3 mjeseca da izađem. Tonci se nakon rata pokušao vratiti normalnom životu, no podmukla bolest vrebala je u prikrecima njegovog uma. Dijagnosticiran mu je PTSP, te odobrena invalidska mirovina. 70% civilna i 30% ratna. Status invalida nema jer je propustio do 2005. prijaviti svoju bolest. Svi njegovi problemi nastali su zato što Tonci ne čita Narodne novine. Mi je rečeno da je to pisalo Narodne novine, što je za mene Narodne novine ne postoje, ja to ne čitam. I tako sam propustio to pravo koje me po meni pripada. Ne preostaje mu puno toga osim ponovno pokrenuti postupak. Ja moram opet dokazivati da po ne znam koji put sam hrvatski branitelj. To je ono što ja prozivam ministarstvo branitelja. I da postoji oboljenje. I da postoji oboljenje. A da oboljenje postoji, svjedoči ladica do vrha puna antipsihoticima, antidepresivima, tabletama za spavanje. Sve ću mu ovo lipo dat, a mene nikad ne uspavljuju sa ovim. Ma nisam ni na nebu, ni na zemlji, ja na tabletama. Ako je to sve što mi Milinović i Kosorica i ministri mogu dati jednu šaku tableta, hvala im lipa puno. Da ne uskoče povremeno suborci i oni koji znaju što je rat i kakve su mu posljedice, život ove obitelji bio bi potpuni pakao. Mada ruku na srce, uz mirovinu te sinovu i supruginu plaću, preživjeti se nekako da. Mi jesmo razočarani. I ova današnja vlast i traži da budemo razočarani. Mi smo svoj rat završili. Ali sad vodimo jedan drugačiji rat. A to je, želimo svima dokazati da mi nismo povlašteni i da smo otišli u rat, braniti našu domovinu, smo je branili. A sad se osjećamo kao građani drugog reda. A ovi građani drugog reda ne traže ništa osim malo zemlje na ionako napuštenoj i zapuštenoj Šolti. Sve ostalo će sami. Da bi mu mi mogli pomoći, tražimo pomoć, ponovit ću, od načelnika općine i od župana Splitsko-dalmatinske i od ljudi koji su zaduženi za branitelje, da mu se iznađe rješenje. Komadić zemlje. Mi ne tražimo ništa. Komadić zemlje koji će biti njegov. Unatoč svemu, Tonci ne žali. Zaljubljeno gledajući zastavu kaže, kad bi trebalo, krenuo bi opet. Za mene uvijek. I dok sam živ, će stati. Gdje god ja bio, uvijek će stati.
gdje god on bio. Evo Tonču se, dakle, vraćamo drugi put u misiji, ovoga puta u studiju pozdravljam gospođu Ljiljanu Canjigu, predstavnicu Udruga iz Domovinskog rata u Savjetu za razvoj civilnog društva Vlade Republike Hrvatske. Dobar dan. Hvala što ste me pozvali. Evo, gospođu Canjiga, ova priča, moram prvo i naznačiti, ovo nije prvi put ili drugi put od kada misija se emitira, dakle, u zadnjih 3-4 godine, da se dogodi ovako nešto u smislu da netko se javi na našu molbu da pomogne, želi pomoći, a onda se dogodi vrlo začudna ova situacija. Prije svega je tu i s tog ljudskog elementa. Kolegica Šore je razgovarala i sa vlasnicom kuće, nije htjela pred kamere. Meni je žao što se ovako dogodilo, ali bi voljeli da ako neko zaista želi pomoć, onda neka se javi i pomogne. Ako ne može, nemojte se onda uopće javljati. To je možda nešto što možemo ipak reći na početku ovog razloga. Kako vi komentirate sve ovo? Pa ovo je prvi put zapravo da ja sudjelujem u emisiji koja je direktno vezana za pojedinačni problem. Obično moje sudjelovanje ili za kompleksno pitanje branitelja veterana ili za zapravo za pitanje koje se vežu za udruge razvoja i civilnog društva ili baš ono konkretno za moju udrugu iz koje ja dolazim. Međutim, ovo mi je baš jedan od interesa da se javim na ovome problemu jer je slučaj Tončija Perića zapravo tipičan slučaj. On nije ni po čemu poseban, niti je Tonči-Peric heroj, niti je Tonči-Peric, ne znam, invalid u kolicima. On je zapravo običan branitelj koji pokušava preživjeti, dobiti krov nad glavom i dalje zapravo nekako ono slijepiti svoj život i nastaviti živjeti koliko god je moguće. Ja sam ponijela rješenje kojim je on umirovljen, gdje se zapravo vidi da je 2009. dobio 2092,25 kuna mjesečno invalidske mirovine, što znači da je